Ja sam Alen Plenča, zapovjednik desetine u prvoj satniji prve bojne. Nalazim se na mjestu gdje smo čuvali položaje, gdje smo došli 31.1.93. godine. Ovo je položaj na Stošinoj glavi, gdje smo mi bili upoznati sa situacijom. Desno su od nas selo Drače, ispred nas je Kašić Islam, Grčki Islam Latinski. Po dolasku na ovo mjesto, ja i pokojni Bore Bratić smo prvi čuvali stražu negdje od 6 sati do 9 na večer. Sljedeća smjena nam je bila od 2 do 4. Kad smo se povukli, znači, na položaj doli, gdje se desio taj tragični događaj. Gdje smo se povukli, znači, u smjeni koja je trajala od 2 do 4 sata, povukli smo se, znači, na ovo mjesto. Tu su bili još dva djelatnika, znači, i do tog tragičnog događaja, kad se nama javljeno da nama smjena stiže na ovaj položaj, pokojni Bore Bratić je izašao, znači, na ovaj izlaz vani, stao je 1-2 metra, otprilike na ovome dijelu, uzeo je cigaret, nije imao paljač u sebe, vratio se nazad do mene, ja sam mu dao paljač na ulazu, vratio se ponovo nazad i bio okrenut, znači, listima prema suhovarima, to je baštici. Nakon nekog vremenskog perioda od jednu minut i pol vremena, odjedanput smo začuli detonaciju, najvjerojatnije od ručne bombe i rafal, dugi rafal. Bore je pao, znači, na ovu stranu prema doli prsimice, znači na prsa je pao doli. Mi koji smo se nalazili na položajima, znači ispod ove grede, smo automatski, sam skinja pušku sa ramena i uvatio sam pucati, znači, prema gori. S menom je pucao kasnije i Plenča Zdravko, koji je bio ujedno naš zapovjednik ovdje. I nakon nekih možda 10-15 sekundi donijeli smo odluku da se izbacimo, znači, preko rova vani. Jer je postavila mogućnost da neprijatelj četnik, znači, koji je bio ovdje, da izvrši daljnju agresiju. Ja sam prvi krenio preko ovoga izlaza, znači iz rova, za mene je išao Zdravko, kasnije su išla ova dva druga djelatnika. Cijelo vrijeme smo imali oružje upereno, znači, prema gori, da ne bi bilo još neko iznenađenje. Došli smo do Bore, ja sam prvi stigao do njega. Vidio sam da je sav izrešetan po leđima. Oni su se kasnije isto izvukli. Okričao sam ga, znači, na leđa. Mirja sam mu bilo puls, nije ništa radila, znači bio je mrtav. Smjena stiže za nekih 5 minuta otprilike, gdje smo obavili
lagane uviđaje, vidjeli smo da od toga nema ništa, jer smo pripremili smo ga znači za transport dalje. Eto. Nastavljam temu o Stošinoj glavi, kojoj se desila tragedija 31.1.1993. kada nam je poginija naš suborac Boris Bratić, koje sam ja prije naveče ostavio 5 djelatnika na ovom položaju ovde da upoznaju teren, a sutra ujutro dovozio sam i smjenu ročnika, s tim da bi jedan od djelatnika ostao s njima skupa, da on njih upozna i da osjetu gdje se nalazu. Prilikom mog dolaska na 70-80 metara istočno od njih, začuja sam detonaciju i pucnjavu. Dim je dojavljeno da je se desila tragedija koja je se desila i kasnije smo to obavili vojnički, pokojnoga izvukli i nastavili sa položajem dalje